za to da idemo s pozitivnom kampanjom, da ljudima kažemo da disperzija glasova šteti srpskoj zajednici. Da snagom u gradskom vijeću mi možemo utjecati na sistem donošenja odluka i na stabilnost gradskog vijeća. Sinergija tri stranke će sigurno pozitivno djelovati, ali potrebno je uraditi još više. Pojavljivanje ovih lista jeste, naravno, svako hoće svoj dio kolača. Svako hoće se dokopati gradskog vijeća. Svako hoće se pojaviti u nekom smislu, pa da ima nešto od toga. To znači da se politika razumije kao prostor u kojem se nešto može zaraditi i steći, a drugih prostora nema. Mi kao stranka moramo početi i govoriti i djelovati tako, da smisao politike i ponašati se tako i biti vidljivi kao takvi, kao ljudi. Da politika nije politici smisao samo u tome, pogotovo ne u našoj zajednici. Ljudi očekuju odgovore na razvoj, ljudi očekuju odgovore na zapošljavanje, ljudi očekuju odgovor na bolje međuetničke odnose. Mi smo radili na tome i mi moramo ponovo pojasniti politiku sređivanja međuetničkih odnosa ovdje. I to mi, naša lista, naše tri stranke. Šta je moguće nuditi od toga da se novac od fonda grada Vukovara, to je 40 milijuna kuna svake godine, da se stavi neka vrsta ozbiljnije kontrole na tim i da se novac koristi za potrebe koje će biti i razvojne, a ne samo infrastrukturne, a ne samo za potrebe određenih političkih ciljeva kako koje stranci ili kako koje gradskoj vlasti je najprikladnije ili županijskoj vlasti. Ja mislim da je to vrlo ozbiljna tema. 4 godine, to je 160 milijuna kuna. Bilo koji grad u zemlji da dobije 160 milijuna kuna u 4 godine, gratis. Uz novac koji može doći iz europskih fondova, to je takav kapital neviđen. Ovaj grad je mogao cvjetati. Mogao je cvjetati da je bilo valjanije politike raspolaganja s tim novcem.